U Hrvatskoj se od danas 1. Kolovoza uvelo novo pravo, plaćeni očinski dopust, a traje 10, odnosno 15 dana, ovisno o tome radi li se o jednom djetetu ili blizancima ili više djece rođene u isto vrijeme. Dopust nije obvezan, no ako ga otac želi, poslodavac mu ga mora omogućiti. Očinski dopust će se moći koristiti do 6. mjeseca djetetova života, očevima je preporuka da ga koriste, a poslodavcima obveza da ga omoguće, a onima koji to ne učine prijete kazne od 10 do 50 tisuća kuna. Novo pravo uređeno je Zakonom o izmjenama i dopunama Zakona o rodiljnim i roditeljskim potporama, a precizira se kako je prije nego krenu u ostvarivanje ovog prava važno imati u vidu uvjet staža propisan Zakonom o rodiljnim i roditeljskim potporama koji vrijedi za određivanje naknade plaće za korištenje svih prava zaposlenih i samozaposlenih roditelja, pa tako i očinskog dopusta. Očevi koji se odluče koristiti dopust imat će plaću u visini svoje pune plaće na isti način kako je ona određena za rodiljni dopust. Plaća je na trošak državnog proračuna, ne na trošak poslodavca. Od 1. kolovoza povećava se i maksimalni iznos naknade plaće za vrijeme korištenja roditeljskog dopusta za drugih 6 mjeseci ako to pravo koristi jedan roditelj ili prvih 8 mjeseci ako koriste oba roditelja. Naknada se sa sadašnjih 5.600 povećava na 7.500 kuna. Vlada Republike Hrvatske najavila je smanjenje stope PDV-a za pelet, briket, sječku i toplinsku energiju s 13 na 5%, te predložila obvezu skladištenja peleta kako bi se kompenzirali učinci nepredvidljivih događaja tijekom zime. Hrvatska udruga za biomasu Krobiom ističe kako je najava smanjenja stope PDV-a dobrodošla mjera koja može pomoći većem korištenju drvnih goriva u Hrvatskoj i pridonijeti stabilizaciji energetskog tržišta, a što je usko povezano sa sve većom energetskom neizvjesnošću u Europi ususret nove sezone grijanja. Krobiom ističe kako se kroz posljednja dva desetljeća znatno razvila proizvodnja modernih drvnih goriva na bazi drvnog otpada, pa s proizvodnjom većom od 430 tisuća tona drvnog peleta, Hrvatska pokriva više od 1,5% svjetske proizvodnje peleta. Aktualna svjetska kriza i pandemija ostavile su velike posljedice na tržištu drvnih goriva. U protekle dvije godine bilježi se veliki skok u potražnji i cijenama. Udruga ističe kako je da bi se dugoročno osigurala opskrba tržišta peletima, potrebno osigurati dovoljne količine drvne sirovine za izgradnju novih tvornica peleta, te kroz javnu nabavu propisati obvezu korištenja obnovljivih izvora energije, odnosno drvnih goriva gdje je gotovo tehnološki moguće.